Ovdje imamo pitanje, da li je obaveza posjećivati rodbinu muža? Da li je obaveza posjećivati rodbinu muža? Muškarac je dužan da posjećuje svoju rodbinu. Naravno, ima razilaženje veliko među islamskim učenjacima, koja je to rodbina koju je čovjek dužan da posjećuje i do kog je to koljena i tako dalje. Međutim, rodbina koja se posjećuje jeste rodbina koja je vezana s čovjekom po krvnom srodstvu. Znači, nije sestra po mlijeku kao sestra po krvi. To se razlikuje u pogledu posjećivanja, održanja rodbinskih veza i tako dalje. Uveliko se razlikuje. A čovjek je dužan da posjećuje svoju rodbinu. Kao što je žena dužna da posjećuje svoju rodbinu. I nije dužna žena da posjećuje rodbinu svoga muža, da posjećuje njegove roditelje. Niti je on dužan da posjećuje njene roditelje. Kao što je dužan da posjećuje svoje i kao što je ona dužna da posjećuje svoje roditelje. Svako od njih ima rodbinu s kojima treba održavati posebno rodbinske veze. Međutim, to ne znači da žena neće otići kod njegovih i on kod njenih i da se neće tazbinski te veze održavati nikako, jer ne može ni brak ne može funkcionisati osim na takav način. Međutim, nije otišao, ne znam, čovjek da vidi svoju punicu ili ova nije došla da vidi svoju svekrvu jedno vrijeme i tako dalje, kažemo to je griješna si zbog toga, ne održavaš rodbinske veze, ne rodbina je, njena rodbina je nešto drugo. Iako kažemo ponovo, znači treba sa tazbinom treba održavati lijepe odnose jer je to ovaj put i način i ovaj osnova očuvanja braka i tako dalje. Međutim, jedno je tako kazati osobi da mora nekoga posjetiti kao što mora posjetiti svoje roditelje, to je već drugo pitanje, znači za to bi trebali imati validan dokaz, a nemamo ga znači u ovom slučaju. I opet podlačim, znači posjećivanje tazbine ne treba da izostane, ne treba biti nemaran prema tome, međutim, ne treba ga stavljati na stepen posjećivanja roditelja. To se razlikuje.